Drugi sastanak radne grupe o problemu boravka vozača u Schengen zoni završen je bez konkretnih rješenja, iako je upravo to sektor transporta očekivao mjesecima. Umjesto pomaka poruka je jasna. Vrijeme ističe, a hitne mjere još nisu na vidiku. Nadležni najavljuju nove sastanke i koordinaciju svih nivoa vlasti, dok predstavnici prijevoznika upozoravaju da se nakon više od godinu dana cijela priča vraća na početak. Detalje ima Belmina Čorbić. 14 mjeseci koliko domaći prevoznici čekaju da državne institucije nađu rješenje za njihove probleme, ni današnji sastanak, kako su kazali, nije donio nikakvo spektakularno rješenje. Osim što su predstavnici vlasti koji su učestvovali na sastanku još jednom podsjetili da je njihov glavni problem boravak u Schengen zoni, odnosno 90 od 180 dana, što, kako iz konzorcija logistika kažu, jeste, ali podsjećaju i da 14 mjeseci koliko traje njihova borba ponovo su na početku puta, jer osim tog problema i raniji njihovi zahtjevi i dalje nisu ispunjeni. Naši zahtjevi za povrat akcize su bili i prije 14 mjeseci. Mi još uvijek nismo dobili nikakav pisani trag. Ko je pokrenuo pitanje da se mi oslobodimo dijela akcize? Mi taj papir nemamo. Nikoga nije pokrenuo. Isto tako za banalnu stvar, dodatni popust na putarne autoceste Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Prevoznici ne odustaju od zahtjeva i da predsjedavajuća vijeća ministara pošalje službeni zahtjev za održavanje sastanka sa predstavnicima vlasti, odnosno vlade Republike Hrvatske, kako bi se pronašla rješenja, barem ona minimalna koja traže, kako bi se osigurao nesmetan boravak u Schengen zoni. Ministar prometa i komunikacija poručuje kako i on čeka da se taj sastanak održi, a u međuvremenu, kako poručuje, radit će na lokalnim rješenjima. Poseban vizni režim za naše prijevoznike, fleksibilnost pri evidenciji vozača koji stalno prelaze granicu i često što šengenski kod dozvoljava. Mi smo ponudili razmjenu baza podataka gdje bi mi našu bazu podataka, konkretno Bosna i Hercegovina, 8.000 licenciranih vozača za međunarodni prijevoz, mi možemo spojiti bazu podataka gdje oni mogu provjeriti da li je vozač licenciran, da li vozi utvrđenu rutu. O narednim koracima i šta će raditi domaći prevoznici, kažu, još je rano govoriti. U narednih nekoliko dana bit će održan i plenum, nakon kojeg će odlučiti da li će krenuti u dalje proteste i blokade. Belmina Čorbić, Euronews, Sarajevo.